Lijep pozdrav svima. Jutro sam prije nego je sin otišao u vrtić, rekao mu da na papire napiše četiri riječi koje god želi. Prve dvije riječi mogu napisati bilo kojom bojom, a preostale dvije riječi moraju napisati narančastom. Također je na peti papir morao napisati sve te riječi. Sada ću iskupiti. Mene se nalazi zrcalo. I kao što vjerujem više manje svi znate, zrcalo preokrene sliku. Tako kad pokažem vrana, riječ vrana je preokrenuta. Nadalje, ako pokažemo travu, on se malo slabije vidi, riječ trava je isto preokrenuta. Ono što je manje poznato je da zrcalo ne zrcali jednu boju, a to je narančasta boja. To je prvenstveno zbog posebnosti našeg oka, neću ulaziti sad previše u detalje, ali ako pokažemo recimo riječ kocke, vidimo da je normalno prikazana. Također ako pokažemo riječ bobice, isto je normalno prikazana. Evo i zadnji peti papir, gdje imamo kombinaciju riječi, vidimo da je kocke lijepo prikazane, a preostale dvije riječi da su okrenute. Sad vidim da si nije napisao četiri riječi, nego je ponavljao iste. No dobro. Uglavnom, eto, nadam se da vam je ovo zanimljivo. Svakako istražite na internetu ovaj fenomen, jer po meni je baš jako zanimljivo. Ugodan dan vam želim.